Hvaljen Isus i Marija, dragi prijatelji u Kristu, dragi Marijanci, kako je rekao Ivan Dominik, ali dragi svi oni koji slušate ovo razmatranje, koji pratite ovo naše hodočašće, dok mi hodamo i molimo za vas, za sve vaše nakane i zahvalni smo vam svega srca na svakoj nakani koju nam šaljete, jer onda i svaki ovaj naš korak, svaki naš, i žulj i malo bol u mišićima i sunce koje malo nekada oprži, ima smisla. Ima smisla jer možemo ga prikazati za vas, za vaše nakane. Kad sam već spomenuo Ivana Dominika, danas slavimo Svetog Dominika, osnivača njegovih Dominikanaca, i onda je zanimljivo da ovo razmatranje za vas danas na Svetog Dominika ima jedan Isusovac u nastanku, možemo tako reći, pa ću se potruditi da budem što bolji, jer ipak braća Dominikanci da mi ne zamjere, ali neću baš se zadržavati previše na Svetom Dominiku, sigurno Ivan Dominik može puno više o njemu reći i puno bolje od mene, pa bi ja danas volio s vama ostati više na čitanjima ovog današnjeg dana, od liturgije dana, znači ne od Svetog Dominika, nego baš od liturgije dana, i da nekako iskoristimo tu riječ Božju u ovom našem i hodu i u svem onome što činimo mi koji hodamo, ali i vi koji nas pratite, znači i hodate duhom s nama. Riječ Božja će nam puno uvijek donijeti, uvijek Gospodin daje po njoj, i ovo je prekrasno danas riječ koja nam je darovana, vidjet ćete, ali prije nego krenemo u ovo razmatranje, prije nego ostanemo s tom riječu, volio bih se kratko pomoliti, zazvati Duha Svetoga za sebe, da i meni Gospodin pomogne da što dublje mogu ući u ovu riječ, jer bez njega ne možemo niti razmatrati, niti moliti bez Duha Svetoga, ali i tebi isto tako, da ova riječ, Božja riječ, dotakne tvoje srce, da ga promijeni, da ti daruje ono što Gospodin danas želi pripremiti za tebe. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Dođi, Duše Sveti, dođi, Gospodine, u moje srce. Dođi i prosvijetli ga, dođi i vodi me, dođi i pokaži mi sve ono što si danas za mene pripremio ovome danu, u ovom razmatranju, u ovoj riječi. Dođi, vatro ljubavi, u moje srce i zapali ga da gori za tebe, da gori za Gospodina, da gori cijeli ovaj dan i cijeli moj život. Dođi, Duše Sveti, i otjeraj svaki strah od mene, svaki strah od nas, od svih onih za koje molimo, za koje hodamo. Dođi, Duše Sveti, dođi, Duše ljubavi, i pokaži nam da smo ljubljena djeca Božja, da nam je oprošteno svaka naša slabost, svaki naš grijeh, svaki naš pad, da Otac oprašta, da nas podiže ako se pokajemo, ako ga tražimo. Pomozi nam, Duše Sveti, i u ovom razmatranju da nas ljubav Očeva dotakne, da nas njegova riječ promijeni i da nam pokaže put. Dođi, Duše Sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Evo, dragi prijatelji, sada s Gospodinom možemo dalje. Sada smo spremni. A danas riječ je o prvo jednom proroku, Habakuku, ovako zanimljivog imena već na početku, a onda dok ćemo početi s tim razmatranjem preko proroka Habakuka, doćemo do našega Gospodina i do današnjeg evanđelja po Mateju koje nam liturgija dana daruje. Prorok Habakuk, prije nego krenem, volio bi zaista i vi koji ćete hodočasti, koji hodočastite, da pročitate ova čitanja od dana, da ih uzmete ili preko interneta, ili ako imate na neki drugačiji način, možda je u Bibliji, to je prorok Habakuk, prvo poglavlje, 12. redak, do drugog poglavlja, 4. redak, a evanđelje je Matejevo evanđelje, 17. poglavlje, od 14. do 20. redka. Tako da možete to iskoristiti, možda i čak pauzirati ovo razmatranje, pa pročitati prvo tu riječ, neka ona malo odjekne u tišini, u vašem srcu ostati koju minutu u tišini, a onda nakon toga, ako vam ove moje riječi, ovo malo kratko razmatranje može pomoći, iskoristite i njega. Prorok Habakuk u ovom prvom čitanju se obraća Gospodinu. Govori mu o onome što vidi, onome što se događa oko njega u svijetu. I njegova molitva koju on upućuje Gospodinu i pitanja koja mu postavlja su u stvari pitanja koja često i mi postavljamo.
kako, Gospodine, ovaj svijet oko mene može biti ovakav, kakvi su ovi ljudi oko mene, kako se čini da baš oni koji su nepravedni uspijevaju, a ja se trudim, želim se tebi predati do kraja i opet mi ne ide. Ove njegova pitanja su kao da su tvoja, kao da su i moja. Ali ima jedna zanimljivost upravo u ovoj prvoj rečenici i tu bi volio malo da se zaustaviš, da malo odjekne u tvome srcu. Kaže Habakuk, nisi li od davnih vremena, Gospodine Bože moj, sveće moj, ti koji ne umireš? Da, Gospodin ne umire. To je prva stvar koju bi volio da nekako se danas ureže u tvoje srce. Evo da danas ostane od ovoga razmatranja. Gospodin ne umire, Bog ne umire, Bog ne može prestati biti. Dok mi hodamo, ti i ja, ili dok ti sada slušaš ovo razmatranje i kod sebe, u svojoj kući, u svojoj sobi, Bog ne prestaje biti dio tvoga života. Bog je s tobom. Bog je uvijek uz tebe. U svakom našem koraku koji ti i ja napravimo, brate i sestro, hodajući ovom Marijanskim zavjetom kroz našu domovinu, Bog hoda s nama. Isus hoda ispred mene, Isus hoda u meni. Isus hoda iza mene, prati me, štiti me, ali on je u meni i on ne može prestati biti. To je ono što bi volio da sebi posvijestimo. Možda da je ostaneš i koju poslije toga, kada ćeš ostati u tišini razmatrati dalje, baš da se ureže nekako u srce. I to Habakuk na kraju će reći, u stvari Gospodin koji njemu govori, nastavlja dalje i kaže, nakon svega onoga što Habakuk iznosi, kaže, ali Gospodine, pa pogledaj šta rade, zašto gledaš vjerolomce, šutiš kad zlikovac ništi pravednijega od sebe. Znači, kako je moguće da oni neprestano potežu mač i kolju narod nemilice? Znači, Habakuk postavlja teška pitanja Gospodinu, vidi se da to izlazi iz njegovog srca, teško mu je. Ali onda Gospodin odgovara. Tada kaže, Gospodin odgovori i reče, zapiši viđenje, ureži ga na pločice da ga čitač lako čita. Bog, dragi brate i draga sestro, ne prestaje biti. Biti u tebi, biti dio tvoga života. Postao si po krštenju dijete Božje. Primio si sinovstvo onoga sina koji je za nas umro, sina Isusa, koji je uskrsnuo, koji ti je dao život vječni. I zato Bog ne prestaje biti. Nikada. Ti koji ne umireš, kaže Habakuk. A taj koji ne umire, kaže ti da tu spoznaju, to da urežeš u svoje srce, da urežeš na pločice svoga srca, da možeš lako čitati, jer kada je nešto urezano, onda se čita brzo. Onda je to tu, to je prisutno. I neka to bude urezano u tvoje srce. I zapiši to viđenje. Jer ako to zapišeš, kaže, ovo je viđenje za svoje vrijeme. Ispunjenju teži, ne vara. Ako stiže polako, čekaj, jer odista će doći i neće zakasniti. Kada je to urezano, to je spremno. Spremno za onaj trenutak kada će ti biti potrebno, kada će te najviše pritisnuti život, kada će ti se čini da ništa nema smisla, to je urezano. I mora biti urezano da Gospodin ne prestaje biti, da je dio tvoga života i da si njegovo ljubljeno dijete. Jer gle, propast će onaj čija duša nije pravedna, a pravednik će od svoje vjere živjeti. Vjerujmo da smo ljubljeni. Vjerujmo da Bog ne prestaje biti, da ne umire nikada. Vjeruj da je Gospodin jest, da s nama hoda i u ovom trenutku, sada upravo on jest u tebi. A ta vjera, nažalost, se događa da nekada malakše i to vidimo u današnjem evanđelju. U ovom evanđelju po Mateju koji nam donosi riječi koje su teške. Isus kaže u jednom trenutku, o rode nevjerni opaki. Te riječi, nažalost, nekada vrijede i za tebe i za mene. Upravo u trenucima kada zaboravimo ovu istinu da Bog jest, da je s nama, da je uvijek u meni i u tebi, onda te riječi odjekuju. Ali ne trebamo se zbog njih bojati. Zbog naše malovjernosti, nastavlja dalje Isus, govoreći da nam treba vjera. Ne možemo neke stvari činiti ako nemamo vjere. Zašto? Jer onda ne činimo s Gospodinom. Kada čvrsto vjerujem da je Gospodin u meni, onda ništa nije nemoguće.
završava današnje evanđelje. Ništa vam neće biti nemoguće. I zato na kraju molit ćemo za jedan maleni dar. Baš jako maleni, a toliko potreban. Taj dar je vjera gorušičina zrna o kojem Isus govori. Jer možda dok ti hodaš, evo mi dok hodamo ovdje, kada smo krenuli iz Knina, vidjeli smo nekih gora. I kada gledam te gore i kada ova riječ odjekuje da ako ću imati vjere koliko je zrno gorušično, mogu reći ovoj gori premjesti se odavde, onamo. I ona će to učiniti ako je to ono što je Gospodin za mene pripremio. Samo trebam vjerovati. I zato ne postoji ni jedna gora, ni jedna napast u ovome svijetu koja te može odijeliti od Gospodina ukoliko vjeruješ da On jest, da je u tebi. Dragi brate i draga sestro, dragi moji Marijanci i dragi vi koji nas pratite duhom, vjerujmo čvrsto. Molimo Gospodina za taj dar gorušičina zrna, vjere gorušičina zrna. I nemamo se čega bojati. Gospodin ide s nama i Gospodin hoda s tobom. Vjeruj čvrsto i samo hrabro dalje. Neka nas sve blagoslovi i čuva dobri Bog.